Novo vrijeme nastavlja nas uvjeravati da nećemo dobiti i novoga prvaka u aktualnoj futsal sezoni. Status favorita za obranu naslova potvrdili su uvjerljivom pobjedom u prvoj utakmici reprize prošlosezonskog polufinala. Igrači futsal Dinama, dodatno izmoreni majstoricom protiv Uspinjače, od početka susreta našli su se u podređenijem položaju, ali nakon uvodnih naleta samopouzdanog domaćina dočekali su priliku da vodstvom unesu dozu nemira. Hrvoje Penava ipak nije uspio pogoditi. U međuvremenu je u nekoliko navrata ovakvim pokušajima prijetio sveprisutni Lukao. Iz prvih 10 minuta još pokušaj i dvije desetke, Kazazića s jedne i Kanjuha s druge strane. Nakon 11,5 minuta igre, početak golijade. Također s distance pucao je i pogodio Vlado Andrijašević. A sada Lukao. Pogledajte odakle kreće i gdje završava lopta prije svega. 2-0 za novo vrijeme, 12. minuta utakmice. Najkonkretniji pokušaj odgovora ovaj je Matoševićev. Nakon kojeg slijedi još jedan iz serije golova u tri poteza. Ključni je napravio Kazazić, zavitlao Vitu Gagulića i pogodio za 3-0. Novo vrijeme nastavlja dominirati, uskoro je Andrijašević u dobroj prilici. Ali 3 minute prije kraja prvog poluvremena, trenutak koji budi nadu simpatizerima Dinama. Matošević je uočio Kristijana Čekola, ovaj pospremio za 3-1. Nisu međutim gosti izdržali ni do velikog odmora. Lukao pronalazi novo rješenje, Škorić brani, ali Dudu je na pravom mjestu. Mogle su se već do poluvremena pucati slavljeničke petarde u čast petog pogotka, ali ne može ni Lukao svaki put pogoditi. I u drugom dijelu utakmice novo vrijeme držalo je visok pressing, redalo neugodnosti pred golom suparnika. Koji bi povremeno zaprijetio kao u ovoj situaciji Čekolu. Ili brzo potom Gagulić, oba puta budan je bio vratar Bašković. Prilike za eventualni povratak gosti nisu iskoristili, pa je uslijedio zaključak prve utakmice. U 27. minuti Kazazić zabija za 5-1. Uskoro nije nagrađena ni upornost Jakova Grcića, koji je uzeo loptu neopreznom Musinovu. Promašaj mi je uzvratio Mate Vuković. A onda domaćini pustili loptu gostima, što je na ovaj način dočekao Lukao. Presjekao je dodavanje i potvrdio se kao najzapaženiji akter utakmice. Iako je rezultatski sve već bilo riješeno, vrijedi istaknuti i ovaj prodor Kristijana Čekola, koji je zaslužio nagradu u vidu pogotka, ali se Dudu s time nije složio. U otvorenoj završnici još pokoja prilika sa svake strane, Buljan je bio najbliže golu i pogodio u redu. Ali je u posljednjoj minuti Ante Soko bio precizniji i postavio konačnih 7-1.
Pobjeda je to koja zaista gordo zvuči, no za lagan prolazak u finale treba će takvom izvedbom nadglasati bučnu publiku u dvorani Dražena Petrovića, gdje se futsal Dinamo rado vraća nakon 4 godine, a neće imati ništa protiv ni ako se još jednom ove sezone vrati u Makarsku lošim uspomenama unatoč.